20 kuna, 20 minuta na tržnici na Britanskom trgu. Toliko im je bilo dovoljno da prezentiraju svoje poduzetničke ideje. Šivaći stroj 27-godišnje Talijanke Chiare predstavlja projekt ponovnog iskorištavanja stare odjeće. Učiteljice na tom tečaju bi bile bake. Spojili bismo starije ljude s mladima i na taj način prevladali jaz među generacijama. Mogli bismo uključiti u taj projekt i druge ljude, ne samo lokalce, i tako bi se stvorilo zajedništvo. Ideja je tek prvi korak prema uspješnom poslu. Kako bi se ostvarila, potrebno je istražiti tržište, stvoriti marketinški plan i osigurati sredstva. Sudionici projekta Izgradi svoju budućnost na 7-dnevnom su treningu usavršavali znanja i vještine potrebne za rad s budućim mladim poduzetnicima. Program je definiran, program je odobren, ali je unutar njega moguće biti jako fleksibilan i prilagoditi tržištu o kojem se konkretno radi. Tako za Hrvatsku ćemo naravno raditi neke preinake, jer ne možemo usporediti sve, ne znam, sa Njemačkom, Italijom, Slovačkom, Rumunjskom ili nekim drugim zemljama. Oni će moći pomoći ljudima pokretati promjene u ruralnim, ali i urbanim zajednicama u kojima su izraženi i socijalni problemi kao starenje ili nedostatak obrazovanja i posla. Oni ih trebaju potaknuti da prestanu misliti o tome što nemaju, te da počnu stvarati nešto novo. Bez obzira na to imate li ideju ili ne, educirani i osposobljeni treneri pomoći će vam u razvijanju poduzetničkog razmišljanja, pokretanju posla ili pak samozapošljavanju. Program traje 9 mjeseci i održavat će se u Ilici 71. Financiran je programom Erasmus Plus i, što je najvažnije, besplatan je.